Naravno ide sugrađanima koji su se ponijeli vrlo odgovorno i pristupili ovome sa dozom opreza, ne samo u crvenoj zoni, nego i svim stanovnicima Rijeke koji su se na adekvatan način ponašali tokom današnjeg dana i pratili sve upute stožera civilne zaštite. Evo, mina je uspješno neutralizirana, opasnost je prevladana i možemo se vratiti, ja bih rekao, svakodnevnim aktivnostima, svakodnevnom životu nakon uspješno provedene akcije. Hvala. Nakon izrade plana išlo se u pripremu i sve ostalo što je slijedilo. Vjerujem da sva ta priprema je jedan profesionalni pristup kako našeg djelatnika, tako stožera i svih sudionika u ovom problemu. Pomogao da se napravi na najbolji mogući način. Nakon što ste vidjeli eksploziju, može se zaključiti da se radi o vrlo jakom eksplozivu i da je Luc i Rijeka se to desilo slučajno i izazvalo stvarno veliku manju štetu. Počela evakuacija, odnosno preregulacija prometa u gradu Rijeci. Tijekom noći je sve odrađeno, tako da smo jutro u 6 sati bili spremni. Uspostavljene su sigurnosne zone u kojima nije bilo više kretanja stanovništva i moglo se rano zorom čim se razdanilo krenuti u akciju izmještanja mine. Znate, nekoliko mjeseci se zna za ovu opasnost. Intenzivno se radio program na koji način minu ukloniti sa što manjim rizikom. Razrađene su razno razne mogućnosti i o stručnosti su rekli da bi to trebalo tako i tako i Stožer civilne zaštite grada Rijeke je preuzeo koordinaciju svih aktivnosti na uklanjanju i neutralizaciji mine. U suradnji pratio Stožer, on skoordinira sve aktivnosti i brojnih službi, jako širok spektra specijalnosti od komunalnih društava i specijaliziranih tvrtki i veliki broj operativaca na terenu koji su konkretno radili na osiguranju zona, a naravno na uklanjanju.